Zahvaljujem. Evo, ja bih samo kratko što se tiče vladinih mjera u sustavu socijalne skrbi. Znači, one su s jedne strane uključile apsolutno nužno jednokratno povećanje socijalnih transfera prema društvenim skupinama koje su prepoznate već sada u sustavu socijalne skrbi, dakle osobe s invaliditetom, korisnici zajamčene minimalne naknade, korisnici dječjeg doplatka itd. Dakle, to su uobičajeni socijalni transferi, socijalne naknade koje i sve druge države dižu u periodu visoke inflacije, dakle jednokratno, a u ostalom koje bi se trebala i redovitije podizati s obzirom na rast troškova života i nedostatnost samih tih naknada. Ono što kažem je da su ti transferi apsolutno nužni zato što dakle, sama inflacija i troškovi života rastu. Ako to socijalne naknade ne prate u adekvatnoj mjeri, to bi naravno dovelo do naglog porasta siromaštva. Recimo u Hrvatskoj, kao što znate, za 2022. godinu stopa siromaštva iznosila je 18%, međutim za neke skupine poput osoba starijih od 65 godina i naravno zbog malih mirovina ona je i preko 32%. Dakle, to su apsolutno nužni transferi. Najmanje što se može učiniti, to nije poklon vlade, dakle to je nešto što rade i druge europske zemlje u stanju visoke inflacije. Ono što je problem je da Hrvatskoj nedostaje instrumenata i za mjerenje što je inflacije, što je spominjala kolegica Benčić, i zapravo za ublažavanje sama inflacija, a to je posljedica dakle, slabih institucija i dugogodišnjeg lošeg upravljanja institucijama, i to je nažalost nešto što se ne može popraviti sada u kratkom roku interventnim mjerama i zbog čega je Hrvatska jedna od zemalja koji su najviše pogođene inflacijom u eurozoni. Dakle, oko mjerenja inflacije, ono što mi već duže vremena upozoravamo, dakle, da nemamo ni registar kućanstva, dakle, ni imovinski cenzus, bez toga ne možemo dobro naciljati antiinflacijske mjere, i pitanje do koje mjere mi propuštamo naciljati ljude koji su sada u povećanom riziku od siromaštva, i mi smo u tom smislu tražili i da Državni zavod za statistiku krene mjeriti inflaciju prema dohodovnim razredima, zapravo da znamo koliko su rasle cijene građanima sa slabijim dohotkom, jer znamo da je njihova potrošačka košarica drugačija i puno više odlazi zapravo potrošnje na osnovne potrebe kao što su hrana, piće i stanovanje. Drugo, Hrvatskoj nedostaju neki instrumenti za ublažavanje inflacije koje imaju druge zemlje, i to se sad ne može nažalost riješiti u kratkom roku. Uzet ću primjer Španjolske, o kojima ste vjerojatno i sami izvještavali, vidjela sam da su mediji izvještavali. Španjolska ima jednu od najnižih stopa inflacije, naravno zbog niza mjera. Jedna od takvih je i primjerice mjera kojim se ograničilo cijene najma. I sama takva mjera naravno onda zaustavlja prelijevanje inflacije na smještaj, na ugostiteljstvo, i Španjolska isto tako jedna turistička zemlja. Međutim, Hrvatska nema ni sređeno tržište najma, zapravo nema niti sređenu, zapravo nije skoro 8 godina vlada razvila nikakvu stambenu politiku koja bi danas mogla sustavno zaustaviti divljanje cijena koje imamo na tržištu rada. Dakle, to je jedna zapravo od politika izbjegavanja ozbiljnih reformi, donošenja teških odluka, i tu možemo dodati čitav niz drugih reformi koje nisu donesene, od poreznog sustava, mirovinskog sustava, pa i činjenice da primjerice nemamo instrumente za politiku jednačnog rasta cijena, jer je kolektivno pregovaranje recimo potpuno zanemareno bilo u vladinim politikama. Dakle, upravo zbog takvog nedostatka mjera, nažalost, Hrvatska je jedna i ostaće, nažalost, jedna od najizloženijih zemalja u pogledu inflacije. Evo, hvala.